Sabahskog farza. Bismillah fatiha jedna sura. Šta bi na trećem bodnirskog farza? Bismillah fatiha. Šta bi na prvom sun suneta? Subhanake uz bismillah fatiha. Šta bi na drugom sun suneta? Bismillah fatiha i sura. Šta te pitao da ne znaš? Nema ništa. Dobro, ja mislim da je dovoljno ovo što smo ispitali. Što na jedan kaže, valja biti, sve su znali. I to tako, znači, što se tiče ovoga dijela smo završili i vjerujem da su pokazali ovako na jedan fin način svoje znanje. Što je najbitnije, ako Bog da jeste, da oni to svoje primjenjuju. Dakle, na prvom mjestu da se pridržavaju, dajte malo tiše, strpite se, evo, privodimo kraju. Da privodimo kraju ovaj sami dio, dakle, ali hoću samo ovo napomenuti, jako mi je bitno da se oni pridržavaju ovi svoji propisa koji su naučili, dakle, da klanjaju, da se pridržavaju vjere, pa i da roditelji malo na njih, da im malo, kako da kažem, usmjere ako oni pokušali da ili oni roditelji, ima i ti možda solucija, da slušaju svoje roditelje kao što tamo stoji i to je onaj najbitniji dio. Ja sam samo trebao još da ovu obavijest pročitam, a vezano je za, inače to je kada sve hatne održavaju, da se čisto prostre Sergije za potrebe, vjersko-prosvjetne potrebe, dakle za ovu djecu kada se kupuju ove knjige šehadetname ili opremanje mekteba i tako dalje, to sve ide u te stvore. Onoliko koliko ste omogućili, dakle, da se odazovete nakon hatni. Želio bih posebno naglasiti ovu stvar, dakle čuli ste kako su ova djeca znala i vjerujte, ovo je ponos samoga mjesta, ali hoću reći da zaslužuju i da ih maksimalno nagradite. Ovo god je u mogućnosti nagraditi ovu djecu jer što zasluža, treba. Tako i treba. Evo ja ću dati prilog kolegi iz susjednog džemata, onako da vam se ukratko obrati sa par riječi i ujedno ćemo onda podijeliti ove šehadetname, dakle priznance za djecu i samim tim ćemo završiti, a onda dolazi na red da ćete vi čestitati svojoj djeci, nagraditi i tako dalje.